Što se tiče SDSS-a, SDSS je politička stranka. Dakle, ja nemam namjeru niti stati u obranu, niti ih napadati na bilo koji drugi način, osim na temelju onoga što oni govore. Slušajući jučer Milorada Pupovca kako i dalje brani Lex AP, nakon što je prošlog tjedna za Hrvatsku objavljeno ne jedno, nego dva poražavajuća izvješća o stanju slobode medija, to mi je bilo pomalo degutantno i slušati. Ali njegova odluka je bila glasati za taj zakon, njegova odluka je taj zakon braniti i dalje. Činjenica je da kada smo slušali izjave nakon pregovora gdje su i predstavnici i Domovinskog pokreta i HDZ-a bili izuzetno zadovoljni rezultatima toga, nismo čuli niti jednu riječ o tome kako će se Hrvatska boriti sa jednim od gorućih problema koje ima. A to je problem korupcije. Dakle, problem korupcije u Hrvatskoj egzistira i dalje. Svelo se borba protiv korupcije na to da je premijer odlučio sve druge proglasiti korumpiranim, a on i njegova stranka protiv koje se poveo i završio kazneni postupak zbog toga. Brojni ministri i članovi su u raznim fazama istrage ili osuđeni, samo oni nemaju veze s tim. Isto kao što su za Hrebaka svi drugi krivi što će morati glasati za vladu sa DP-om, osim njega koji će za tu vladu doista na kraju i dignuti ruku.